Stepinčevo je svečano proslavljeno u župi Blaženog Alojzija Stepinca u Zadru, prvoj župi u Hrvatskoj posvećenoj Stepincu. Nadbiskup Stepinac postoji zaštitnik progonjenih od ideologije fašizma, nacizma i komunizma. Nepokolebljivo je ostao odan crkvi i svetom ocu papi, unatoč jakim pritiscima tadašnjeg komunističkog režima da se odvoji od Svete stolice. Kad je imenovan zagrebačkim nadbiskupom, Stepinac je bio najmlađi biskup u svijetu. Bojeći se ove službe i razgovarajući s papinim nuncijem, monsignorom Pellegrinetijem, monsignor Pellegrinetti rekao mu je: budite mirni, pogreška da ste mladi postaje svakim danom sve manja. Ni nakon smrti komunistička mržnja prema njemu nije prestala. Njegovo mrtvo tijelo natopili su kiselinama da se u potpunosti raspadne, da ne bi od njega slučajno nešto ostalo. Meni je on primjer u životu koji ja nastojim slijediti, moja obitelj, puno se molimo njegovom zagovoru i dosta nam je pomogao u ime Kristovo. Eto. Moja obitelj puno molili, najviše Blaženom Alojziju Stepincu, i na kraju, evo, hvala Bogu, imamo sina đakona, imamo kćer koja je otišla u časne sestre i tako. Evo, hvala dragom Bogu i hvala našem blaženiku. Smatram da je on jako važan za naš hrvatski narod, kroz našu povijest i sve kako je općenito naš narod i bio progonjen i sve. Smatram da je on imao tu veliki utjecaj, a i sam je dao život za domovinu kroz vrijeme i kako je trovan i sve zbog same vjere i domovine. Na ovaj blagdan dolaze hodočasnici ne samo iz grada Zadra i naše župe, nego i šire, iz cijele Hrvatske. Ja vodim i stranicu župe, pa sam dobio dosta poruka ljudi od Zagreba i tako dalje koji dolaze pokloniti se našem blaženiku. I smatram da mi kao mladi trebamo biti svjesni i svoga katoličanstva i svoga domoljublja, i da je lijepo da se štuju i naši blaženici i općenito katolička crkva. Prije svega mi svi činimo crkvu i svak pojedinačno od nas treba biti kao uzor drugima. Nakon mise puk je počastio Stepinčevu relikviju. I da imam i za uspomenu tu kako sam bila i sve puno me znači, da. Na Stepinčevoj beatifikaciji u Mariji Bistrici dan je bio jako tmuran. U trenutku proglašenja blaženim i otkrivanja velike slike njegova lika, rastvorilo se nebo, razmakli se oblaci i sunce je za trenutak obasjelo njegov lik. U tom trenutku od iznenađenja i slike i simbolike svi smo u glas uzdahnuli.